James Allen, 20. listopada. Neka se nečisti okrenu čistoći i postat će čisti. Neka se slabi oslone na snagu i postat će snažni. Neka se neuki okrenu znanju i postat će mudri. Čovjeku sve pripada i sam bira što će uzeti. Danas izabire iz neznanja, a sutra će izabrati iz mudrosti. Odradit će vlastito spasenje, vjerovao u to ili ne, jer niti može pobjeći od sebe, niti može prenijeti na drugog vječnu odgovornost vlastite duše. Zakon svog bića ne može prevariti nikakvom teološkom smicalicom, jer zakon će smrskati sve njegove sebične zamjene i izgovore za ispravno razmišljanje i djelovanje. Isto tako, Bog neće umjesto njega učiniti ono što je njegovoj duši suđeno da ostvari sama. Život je više od uživanja, blagoslovljenost je. Onaj koji želi pronaći blagoslovljenost, neka pronađe sebe.